Todore, jesi li ti glumac? Glumac sam. Što glumac radi? Svašta. Što znači biti glumac? Biti popularan, zgodan i lijep. Što voliš raditi na sceni? Zabavljati ljude. Ovo je bilo mojih 5 minuta slave. A što ti voliš raditi na sceni? Još jedan pitanje, samo pitanje. Ovo je bilo super. Ne, ajmo. Ajde, Sara. Samo pitanja. Samo pitanja. Jesi li ti glumac? Glumac sam. Što glumac radi? Svašta. Što znači biti glumac? Biti popularan, zgodan i lijep. Što voliš raditi na sceni? Zabavljati ljude. Ajde opet, biti popularan. Biti popularan, zgodan. Malo, pauza. Sad. Biti popularan, zgodan i lijep.